U prvom redu smo danas raspravljali o strateškim dokumentima koje treba donijeti Europska unija, a to je Europski obrambeni akcijski plan koji treba unaprijediti Europsku obrambenu strategiju i globalna strategija Europske unije. O pojedinačnim operacijama se razgovaralo samo na marginama i to su dublje analize o kojima ćemo trebati još posebno održati sastanke i razgovarati. Jako je bitno da je Hrvatska prisutna na ovim sastancima, jer se ovdje dugoročno određuje stabilnost i sigurnost i u krajnjem slučaju projekti formiranja sigurnosnog mozaika Europe i svijeta i jako mi je drago da sudjelujemo u tome i mislim da smo danas imali jedan vrlo uspješan sastanak.